predaju provokacijom ili dobronamjernom gestom? Pa ja se nadam da će Porfirije se pokloniti žrtvama Vukovara. Zabrinjavajuće su izjave njegove da su granice promjenjiva kategorija. Ne želim uopće niti pomisliti kako se to može protumačiti. Nadam se da će znati objasniti svoje riječi i da će prihvatiti da granice nisu promjenjiva kategorija. I da će isto tako smoći snage, hrabrosti, poštenja, pravednosti, pokloniti se žrtvama i poginulima u Vukovaru.